Na samom početku 31. sjednice Županijske skupštine Milan Lažeta, predsjednik mandatne komisije, obavijestio je vijećnike da Lovri Kuščeviću zbog funkcije ministra graditeljstva i prostornog uređenja prestaje mandat županijskog vijećnika te da će ga do kraja mandata na toj poziciji mijenjati Ivna Grgić, koja je ujedno i položila prisegu. Potom su počela vijećnička pitanja. Prvo pitanje postavila SDP-ova Sandra Mitrović-Nikšić, koju je zanimala izgradnja luke u Omišu te nadležnost održavanja luka i situacija vezana za vezove na donjem toku rijeke Cetine. Odgovorio je privremeni pročelnik Stipe Čogelja. A radi se o sljedećem, da je ipak za luku Omiš i za ušće Cetine je u fazi pripreme dokumentacije, znači cijeli postupak, sukladno dinamici koju je Lučka uprava dobila za kredit, znači iduće godine se očekuje raspisivanje natječaja, sve ide po planu i po postupku kako treba ići, također i luka u Krilu Jasenice se ima svoju dinamiku, jer na temelju te dinamike je i odobren kredit od strane na prošloj županijskoj skupštini, tako da za neke tehničke detalje ćemo onda još i pismeno god dostaviti. Nadalje, HDS-ov Petar Kačunko pohvalio je uređenje prometnice prema Bisku, a zanimalo ga je zašto nisu na toj prometnici postavljene nasrešnice na autobusnim stajalištima. Župan mu je odgovorio da je ova prometnica zaista sjajno uređena te da je u nju uloženo oko 23 milijuna kuna, što uključuje imovinsko-pravne odnose i samo uređenje ceste. Ta cesta je jedna od najfrekventnijih županijskih cesta na našem području, negdje oko 2500 vozila dnevno prometuje tom cestom. I ovo što ste pitali u svezi autobusnih nasrešnica, znači samo bih vam kazao da je to zakonska obveza jedinica lokalne samouprave, znači gradova i općina, da postavljaju autobusne nasrešnice na svom području i nije znači obveza ŽUC-a, kao što nije ni vanjska rasvjeta i neke drugi dijelovi urbane opreme. Evo, tako da zaista to moramo uputiti pojedinoj općini ili gradu kamo prolazi, gdje prolazi ta cesta i gdje postoji potreba za autobusnim nasrešnicama. Znači, još jednom ističem, to je zakonska obvezica općina i gradova. Nezavisnog vijećnika Nikšu Jajca zanimalo je kakvo je stanje na području pedijatrije u županiji. Prije svega problem zdravstvene skrbi djece predškolske dobi, znači pitanje pedijatrije, koji mi navode da je trebalo biti ugovoreno 36 timova, da je ugovoreno 35, da je dio tih 35 već dan osobama koje, da su voditelji tih timova, dakle osobe koje nisu pedijatri. Petrici je Jajce odgovorio da neke udruge kao Ruke ljubavi i Stranka pametno misle da znaju bolje od njih u zdravstvu. U Hrvatskoj po zakonu ne postoji specijalizacija primarne pedijatrije, primarne ginekologije i uključuje se i radiologija. Dakle, ginekologija, pedijatrija nisu primarne specijalizacije, to su bolničke specijalizacije koje se despecijaliziraju i rade samo mali dio onoga. I kad pričamo o ugroženosti djece, pa ljudi moji, pola županije nema pedijatara, šta su ta djeca manje vrijedna? Drugo, nema straha da neće imati zdravstvenu zaštitu. A kad mi kažete da je, zašto je smanjen broj u Splitu, pa zato što nema djece, na moju veliku žalost, manje se djece rađa. Pitanje za zamjenika župana Luku Brčića imao je vijećnik Luka Kolovrat, kojeg je zanimalo što je sa utemeljenjem podružnice centra Slava Raškaj u Imotskoj krajini, obzirom da postoji potreba za tim. Brčić mu je odgovorio da se održalo niz zajedničkih sastanaka te da su napravljene izmjene statuta centra, koji je verificiran te je dobio suglasnost i ministarstva. Sljedeći korak za osnivanje podružnice spomenutog centra bilo je iznaći adekvatan prostor. Više lokacija smo imali u vidu, analizirali, na kraju smo uz pomoć općine Podbablje došli do jednog prostora koji je adekvatan i trenutno se radi na dokumentaciji tog prostora na uređenje i Splitsko-dalmatinska županija se obvezala da će već jednim dijelom ove godine, a posebno u idućoj proračunskoj godini osigurati negdje oko 1,5 milijuna kuna kako bi se ovaj prostor završio kako bi bio adekvatan za odgojno-obrazovne procese spomenute djece. Mislim da će to biti ovo itekako značajno i za samu djecu i za same roditelje, kako sam rekao na početku, i vjerujem najkasnije kroz 2017. da će projekt doći ka svom kraju. Sjednica se nastavila u mirnom tonu. Jedino što je malo diglo bure na sjednici je stanje pedijatara u županiji, no to je problem koji ne muči samo Splitsko-dalmatinsku, već i sve ostale hrvatske županije.
tema nije nedostajalo, od onih gospodarskih, administrativnih, obrazovnih i naravno turizma. Veleposlanik Švicarske konfederacije u Republici Hrvatskoj Štefan Esterman kazao je primjerice kako je lani Hrvatsku posjetilo čak 218.000 Švicaraca, ali kako je moguće taj broj još povećati. A upravo je to bio i cilj sastanka, bolje upoznavanje običaja dviju zemalja, razmjena iskustva i produbljenje suradnje. Župan splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja pohvalio je tako švicarsko gospodarstvo, administrativno uređenje i obrazovni sustav, a kazao je kako od te zemlje Hrvatska može puno naučiti. Izdvojio je njihov najnoviji građevinski pothvat koji je odjeknuo u cijelom svijetu. U Švicarskoj je naime nedavno otvoren 57 km dugačak željezni tunel Gotthard, najduži na svijetu koji im je omogućio bolju protočnost i povezanost sjevera i juga Europe. Švicarska je jedna od najnaprednijih, najuređenijih država na svijetu, tako da imamo i mi, evo, kao mlada država, imamo što učiti od njih i u području, znači, školstva, u području infrastrukture. Znamo da je nedavno otvoren jedan od najzahtjevnijih građevinskih objekata, znači tunel dugačak 57 km, evo, da se samo na tom projektu imamo što učiti, iako i Republika Hrvatska ima zaista veliku tradiciju, veliko znanje, imamo i zaista sposobnu građevinsku operativu, ali ipak je to jedan od vrhunskih građevinskih pothvata, tako da, evo, imamo zaista u čemu se ugledati u Republiku Švicarsku. No ni veleposlanik Esterman nije krio oduševljenje Hrvatskom. Dobro je, kako kaže, sama pozicioniranost Hrvatske u Europi, pravni i zakonski okviri koji su se ustalili ulaskom u Europsku uniju, kao i infrastruktura, dobar obrazovni sustav te kvalitetna radna snaga. Tek je malu primjedbu uputio na račun hrvatske birokracije koja usporava veći broj ulaganja. Mnogi bi tako švicarski ulagači htjeli doći u našu zemlju, no odugovlačenje i administrativna sporost glavne su prepreke. Esterman je posebno pohvalio hrvatski turizam, te naročito područje Splitsko-dalmatinske županije, za koje kaže da je prepuno nesvakidašnje ljepote. Mislim da Hrvatska ima veliki ekonomski potencijal. U tom je smislu zanimljiva švicarskim ulagačima. Hrvatska je zapravo mlada zemlja u koju još nije prošlo dovoljno vremena kako bi se ukorijenile tradicionalne ekonomske veze. Stoga trebamo raditi zajedno još više kako bi ova zemlja postala prepoznatljivija među ekonomskim akterima. Župan Ževrnja i veleposlanik Esterman komentirali su i administrativni ustroj Švicarske kojem je decentralizacija glavna značajka. Imamo, evo, i sam gospodin veleposlanik je prenio iskustva što se tiče ustroja Švicarske, a to je danas, pored ostalog, vrlo aktualno, jer evo svjedoci smo da pojedine stranke i te nekakove opcije bi htjele gasiti i županije i općine, ali vidimo, znači, da sama Švicarska ima 26 regija ili županija i da imaju negdje oko 2200 općina, prema tome, evo, tu je na snazi jedna velika decentralizacija i upravo je to put kojim bi trebalo krenuti Republika Hrvatska, znači u što veću financijsku i administrativnu decentralizaciju. Jedan od zaključaka sastanka je onaj da bi se Hrvatska trebala više brendirati u inozemstvu kako bi postala vidljivija stranim ulagačima, pa i ovaj sastanak je jedan od konstruktivnijih načina kako bi se to postiglo. Američka veleposlanica u Republici Hrvatskoj posjetila je Splitsko-dalmatinsku županiju gdje je komentirala ulaganje američkog giganta IBM-a u Hrvatsku. Naime, prije tjedan dana u Zagrebu IBM je najavio otvaranje tehničkog centra iz kojeg će 24 sata dnevno 365 dana u godini pružati podršku svojim korisnicima na globalnoj razini, a planiraju zaposliti oko 500 ljudi. Upravo zbog toga upitali smo je planiraju li američki investitori ulagati i u Splitsko-dalmatinsku županiju. Naravno da postoji interes i, dakle, za različite druge aktivnosti, različite druga ulaganja u drugim županijama, pa stoga, evo, vrlo se radujem i ovom nastavku razgovora koji ću voditi sa županom, jer bi upravo s njim željela razgovarati o drugim mogućnostima koje postoje, isto tako i o mogućnostima u turizmu, o mogućnostima, evo, njegove domove, dakle, vrlo uspješnom ultrafestivalu kojega sam već spomenula, i o različitim drugim činjenicama.
Župan je veleposlanici ponudio i svu institucionalnu podršku kao i stručne osobe koje će joj biti na raspolaganju ukoliko bude američkih investitora. Mi smo otvoreni znači za sve investicije, ja sam gospođi veleposlanici ponudio znači ukoliko bude takvih investitora da smo spremni odrediti jednu ili dvije osobe koje će im pomoći u realizaciji njihove ideje. Veleposlanica Nois oduševljena je Splitsko-dalmatinskom županijom te je izjavila da prima niz pozitivnih informacija od američkih turista koji je posjećuju. Naravno da imam jako puno povratnih informacija koje su vrlo pozitivne, evo baš i sad, dakle kod mene će biti u kući, dakle gosti su tako američki državljani koji su bili u ovoj županiji, koji su sad u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, u svakom slučaju, dakle, vrlo smo zahvalni i imamo vrlo pozitivne informacije. Župan je iznio i konkretne turističke brojke po kojima 80.000 američkih građana godišnje posjeti ovu županiju. Mislim da američki građani mogu ovdje uživati u svim našim ljepotama, ali isto tako na prvom mjestu jedna sigurnost koju srećom i evo, sve naše napore ima Republika Hrvatska i to je ono što dodatno motivira turiste da dođu. Ževrnja je dodao i da mu je jako važno kakve će dojmove američki turisti ponijeti iz Dalmacije, na što mu je veleposlanica dodala da se ne mora za to brinuti jer su dojmovi o Hrvatskoj i Dalmaciji uistinu impresivni.